Blažena Djevica Marija za hrvatski narod oduvijek je bila veliki oslonac i nebeska zagovornica. Hrvati su je oduvijek štovali i molili se za pomoć u teškim vremenima i nevoljama, te su velikim pouzdanjem častili i zahvalnosti kao kraljicu i najvjerniju odvjetnicu. Upravo iz toga razloga smo se odlučili i došli na ideju da napravimo prvi kongres duhovne bašne Marijanskih svetišta ovdje u Sinju, u najvećem južnohrvatskom Marijanskom svetištu, svetištu Čudotvorne Gospe Sinjske. U ovom trodnevnom događanju podijelili smo ga u dva dijela, koji je, znači prvi dio je bio posvećen isključivo upraviteljima svetišta koji su davali neku perspektivu iz svog pogleda na razvoj sakralne baštine, duhovne baštine pa i vjerskog turizma, a u drugom dijelu kongresa koji se odvijao u subotu smo okupili relevantne stručnjake iz područja arheologije, muzeologije, turizma, ali isto tako raznih bratovština koje upravo promoviraju hodočašće i vjerski turizam. Mi smo se potrudili da napravimo uistinu raznovrstan program, ali je dosta provezan sa duhovnošću i sa vjerom i sakralnom baštinom. Tako da smo osmislili jedan dio shoda Gospe Sinjskoj. Isto tako imali smo, znači, posjet zavjetnoj crkvici na gradu do koje vodi 14 postaja križnog puta. Imali smo i tako koncert gradskog zbora Brodosplit, koji je uistinu jedan od najboljih promotara glazbe upravo sa kantatom Gospe Sinjskoj posvećeno, znači, marijanskim napjevima. Isto tako odlučili smo se da posjetimo i grad Vrliku. Tu su nam izišli u susret grad Vrlika i turistička zajednica grada Vrlike, gdje su nam omogućili da održimo sat povijesti uz crkvu Svetoga Spasa, najstariju sačuvanu crkvu sa zvornikom u Hrvatskoj iz 9. stoljeća. Tu nam je ravnatelj muzeja Hrvatske arheoloških spomenika gospodin Miroslav Katić održao sat povijesti. Isto tako posjetili smo Balečki most, Pločasti most, utvrdu Prozor s koje se puca nevjerojatan pogled na Peručko jezero i Dinaru, naš park prirode, tako da uistinu jedan bogat program koji je se mogao još i više oplemeniti, da je trajao više, ali evo, i mislim da je ovo sadržajno jako povezano tematski i utjecaj i dojmovi ljudi koji su tu bili i konzumirali neke od tih sadržaja su uistinu pozitivni i nadamo se da će tako biti u budućnosti. Splitsko-dalmatinskoj županiji ovaj kongres je iznimno važan. Već nakon nekakvih iskustava koje smo stekli na realizaciji i revitalizaciji staze Gospe Sinjskoj, odlučili smo ići korak dalje u suradnji sa turističkom zajednicom grada Sinja i sa našom dragom Monikom, kako bi na jednom mjestu okupili sve ove divne ljude, predstavnike marijanskih svetišta, razmijenili iskustva, naravno s ciljem da ovo postane jedna tradicija. Mislim da jako puno može pomoći ovakva razmjena znanja i iskustava, ali poglavito uspostava nekih kontakata koja možda nisu bili toliko intenzivni i toliko razvijeni u prethodnim razdobljima, sa ciljem da zajedno brendiramo jedan duhovni turizam, jedan vjerski turizam, sakralnu baštinu, da to nekako objedinimo i da od toga stvorimo brend destinacije, jer mislim da je jedan ogromna ciljana skupina u tom dijelu, a da je nedovoljni su iskorišteni potencijali na području naše županije, ali i cijele Hrvatske, naravno. Prvi kongres, tema Marijanska svetišta, međutim, dragi prijatelji iz cijele regije došli su podržati ovaj skup, tako ste došli i vi. Koliko nam je važna ovaj kongres, koliko nam je važna ova tema o kojoj danas pričamo? Naravno da je važna, jer hrvatski katolički puk, bez obzira s koje strane granice živi, je jedan narod i on je i do sada bio povezan. Mi smo hodočastili u Sinji, u druga svetišta u Hrvatskoj, kao što i katolički puk iz Republike Hrvatske hodočasti u svetišta u Bosni i Hercegovini. Ovo je jako važno da se ovo i službeno poveže u cilju upoznavanja, razmjene iskustava, kulturnih i prirodnih bogatstava i svega drugoga dobroga što može izroditi se iz ovako jedne fine priče. Ovaj kongres nam je važan zato da bismo posvijestili na prvom mjestu koliko Hrvatskoj uopće ima svetišta, marijanskih svetišta, i nisu ovdje prisutna sva svetišta, to je potpuno jasno, jer broj je ograničen. Neki od sudionika nisu nekada za neka manja svetišta niti čuli, pa to je jedno svojevrsno otkriće. Dakle, to je važno, da jednostavno da upoznamo koja se svetišta imamo. Drugo, da upoznamo zašto ljudi u ta svetišta dolaze, što tamo očekuju, što traže i kako odgovoriti na njihove potrebe.
I treće, da vidimo kako su sve sfere ljudskoga života međusobno povezane. Pa ovaj kongres organizira turistička zajednica, ili ne samostan ili samo svetište, što znači da jedni i drugi primjećujemo kako nam je potrebna međusobna suradnja. U drugim religijama, kao što su na primjer islam i židovstvo, postoje sveta mjesta, i to recimo za židovstvo imate jedno, za židovstvo to je Jeruzalem, za islam to je Meka, i židovi pobožni i muslimani kada se mole, onda se oni okreću prema tim mjestima jer za njih postoji jedno sveto mjesto na zemlji, što već izražava jednu čovjekovu potrebu da se na nekom mjestu, u nekom prostoru i vremenu susretne s Bogom. Mi kršćani nemamo takvog jednog svetoga mjesta na zemlji. Za nas je svetost osobe ono što čini posvećenost nekoga mjesta, a uz gospodina našega Isusa Krista zasigurno je najsvetija, ne samo među ženama, nego među u cijelome ljudskom rodu, blažena djevica Marija. Tako da je ona nama sveto mjesto jer ona ga je na ovoj zemlji nosila. Isus je satkan od njezina tijela, od njezine krvi, zato nije čudno što mi kršćani u marijanskim svetištima prepoznajemo to mjesto gdje se možemo intenzivnije susresti s Bogom nego što je to negdje drugo. Tako da su nama marijanska svetišta važna zbog toga jer se u tim mjestima mi susrećemo s Bogom. A koliko nam je onda važno međusobno povezati sva ta marijanska svetišta? Vrlo važno, ako se sjetimo kako je Isus pozvao svoje učenike, u opisu poziva prve četvorice učenika, Isus je pozvao učenike koji su lovili ribu, to su bila dva brata, Šimon Petar i Andrija, i druga dva učenika koja su krpali mreže. Prema tome, ovo krpanje mreža, to je vrlo jedan vrlo važan detalj u pozivu prvih Isusovih učenika, i mislim da je ovaj kongres i ovo vaše pitanje koje ste postavili nalazi odgovor upravo u tom detalju. Dakle, Isus za svoje učenike povezuje one koji znaju krpati mreže, koji znaju mreživati, znači koji znaju povezivati ljude, da bismo onda imali jedan dobar ulov u pozitivnom smislu riječi, da bismo mogli širiti evanđelje na taj način da ljude osvajamo za Isusa Krista. Pa prije svega zahvaljujem Bogu, Majci Bože, evo što mogu biti dio ovog zajedništva, ovog susreta koji se dogodio i događa ovdje u Marijinom svetištu u Sinju. Kako je ovdje? Uvijek predivno, s Marijom je uvijek predivno, kad god čovjek stane na njezin put, a kao njezina djeca, evo mi Hrvati uvijek dobro neki način doživljamo tu prisutnost Marijinu, a onda kad otvaramo svoje srce, njoj se preporučujemo, onda i primamo po njezinom zagovoru obilje Božje milosti. Hodočašća uvijek su bila prisutna na sveta mjesta. I prije imali smo gostince, imali smo mjesta gdje su ljudi hodočasnice na putu odmarali, svratišta. Na taj način, neki način bila pomoć hodočasnicima koja se pružala na tom putu da bi mogli doći do svoga cilja. Danas, kad se govori o vjerskom turizmu, onda možda važno to razdvojiti, tu logistiku, ako tako smijemo reći, ono što je čovjeku potrebno na tom putu, ono što mu je potrebno kad dođe na neko mjesto, mjesto gdje se žele zadržati u molitvi, da ima mjesta gdje i odspavati, da ima mjesta neki način ukrepiti tijelo. S druge strane, hodočasnički, duhovni onaj nakana koju nosi čovjek, da li to iz zahvalnosti Bogu, Majci Božoj, da li to preporuka molitve osobne ili za nekoga, to je taj duhovni element. Tako da ne gledam osobno kao neku suprotnost, nego da pače kao duboko povezivanje jedne druge stvarnosti, ali nekako uvijek paziti da se vjera kao dar Boži ne instrumentalizira u krive svrhe. Pa hodočasnici stoljećima dolaze u Splitsko-dalmatinsku županiju, stoljećima dolaze u Sinj, to nije ništa novo. Ono što je novo ovdje, kvalitetnija, bolja suradnja između svih institucija za provođenje vjerskog turizma, dakle i javnih, i crkvenih, i svih
dakle gradova, općina, županije, turističkih zajednica, da svi zajedno radimo s jednom zajedničkom cilju, da ti naši hodočasnici i ostali putnici, namjernici, vjerski turisti dođu i da se osjećaju odlično u nas, u Sinju, u bilo kojem drugom kraju županije i da otkriju neke druge stvari. Koliko nam je važan ovaj kongres? Pa i kako nam je važan, jer je jedan, tako reći, prvi, događa se upravo u Sinju i mi kao turistička zajednica ga stvarno podržavamo, a i napravili smo prije nekoliko godina jedan zanimljivi materijal, Sakralna baština otoka Brača, gdje smo pokazali koliko smo u biti zainteresirani za promociju, dakle, sakralne baštine i vjerskog turizma. Izuzetno je važno da turističke zajednice surađuju sa župnim uredima, odnosno obrnuto župni uredi da zatraže pomoć od turističke zajednice, posebno što se tiče sfere promidžbe. I tu je važan dogovor da se od svega toga ne radi onakva promidžba kakvu obično turističke zajednice rade vezano za bilo koji turistički proizvod, nego da se radi jedna umjerena, suptilna, rekla bi i evangelizacija, pozivajući te ljude da hodočaste, da dođu u svetište, da se upoznaju sa tradicijama, da i budu dio tih vjerničkih praksi. Ovaj kongres u Sinju je od izuzetno velike važnosti iz razloga što će se rezultati i zaključci nakon što prođu sva predavanja, izlaganja, okrugli stolovi i tako dalje, moći upotrebljavati u usmjeravanju upravo onog što je važno, da se vjerski turizam na pravim osnovama razvija dalje kako bi bilo to i od koristi što se tiče gospodarskog učinka, ali i po mjeri i crkve zbog duhovne dimenzije, a i po mjeri turističkih zajednica, jer sa tim turističkim proizvodom, kako to mi turistički nazivamo, valja vrlo pažljivo upravljati. Zašto i koliko nam je važan ovaj prvi kongres u Sinju? Pa važan je iz razloga što imamo dosta predavača i imat ćemo ih još danas koji govore o važnosti vjerskog turizma, sakralnih objekata, povijesti samog svetišta i važnosti hodočašća koja postaju ono turistički proizvod, dajmo reći. Jer nemojmo zaboraviti da u povijesti hodočasnici su zapravo prvi turisti, pa onda kasnije planinari. Jel? Pa sigurno će ovaj kongres pomoći, pogotovo što smo evo ga raširili i na susjedne države. Ja se nadam da će doći možda i još sa krajnijeg zapada, da će se spojiti možda sa, ne znam, Santiago de Compostela, gdje oni imaju, znamo, onaj Camino koji je fantastičan, ja sam to snimao, i gdje dođe na stotine tisuća ljudi godišnje sa istim motivom da dođu u Santiago de Compostela i da se poklone tamo tom svecu i da nekako i sami dožive nešto ono neobičajeno u najmanju ruku. Poznate su na svijetu Camino staze koje pohode veliki broj hodočasnika, međutim posljednjih godina imamo ih i u Hrvatskoj. Tako je, godišnje prođe negdje 1,5 milijuna hodočasnika staze Camino. U Hrvatskoj smo započeli sa pilot projektom na početku COVID-a, pilot projekt Camino Krk, koji se pokazao izvrstan, te smo prošle godine otvorili Camino Imota i sad smo prošli vikend otvorili Camino Podravina, idemo dalje. Koliko nam je važan ovaj kongres, upravo na njemu pričate i o ovim stazama, koliko ovakvi kongresi pomažu ljudima da saznaju možda neka nova hodočašća, neka nova marijanska svetišta? Pa definitivno pomažu svijest, pogotovo onih koji nisu baš u katoličkom duhu, jer ili su predstavnici vlasti, a dođu na ovakve događaje, pa ih i to potakne da i sami postanu hodočasnici jedne ovakve staze koja prvenstveno je otvorena za sve, ne samo za katolike. I za nas je prvi kongres, pretpostavljam ispred nas jako puno kongresa. Kakvi su zaključci doneseni i što nas čeka u budućnosti? Pa zaključci će tek biti doneseni, znači od svih predavača i izlagača koji su bili u ova dva dana kongresa uzeli smo najznačajnije podatke koji se mogu primijeniti upravo u napređenju i naše turističke struke. Vidjet ćemo kako će se to razvijati u budućnosti, nadam se pozitivno s obzirom na utjecaj svih i priljevi dobrih informacija koje smo dobili, ali i odobrenja za ovakav jedan kongres i ohrabrenja koje smo dobili od Splitsko-dalmatinske županije i grada Sinja i grada Vrlike i
općine Otok, općine Hrvace i Dismo. Uistinu su svi prihvatili nevjerojatno dobro ovu ideju. Svi su nas podržali, što na evo uistinu ih i zahvaljujem ovom prilikom, jer i bez njih ovaj kongres ne bi bio moguć, kao što ne bi bio moguć ni bez našega svetišta Čudotvorne Gospe Sinjske, koja nas je uistinu na prvu ideju podržala i tu smo ideju razvijali skoro pa 2 godine od samoga početka, kad smo krenuli s jednom takvom zamisli da bi mogli tako nešto realizirati u Sinju, gdje smo naišli odmah na odobrenje i krenuli smo s tim u realizaciju.